hvala što ste sudjelovali na našem ocjenjivanju medenjaka i ove godine prvi put kategoriju keksa začinima. Ocjenjivali smo 4 svojstva, oblik, površinu, boju, ispečenost, strukturu, mastikaciju te okus i miris. Ukupni broj ocjena dao je ponderirane bodove po kojima smo onda rangirali uzorke. Imali smo 29 uzoraka medenjaka i 2 uzorka paprenjaka, to je keksa sa začinima. Drugo mjesto u pripremi keksa sa začinima osvojila je gospođa Stana Talić. Prvo mjesto u keksu začinima gospodin Marijan Kršenja. Ja sam. Thank you.